HEP Grupa značajna sredstva ulaže na širem splitskom području. Počela je izgradnja postrojenja za statičku kompenzaciju u trafostanici Konjsko, a radovi su u punom jeku i na trafostanici Sućidar. Najsuvremenije postrojenje za statičku kompenzaciju u trafostanici Konjsko jedan je od 4 ključna dijela Sinkrogrida, najinovativnijeg projekta Europske komisije, te će biti prvo takvo postrojenje u regiji i šire. Izvođač radova u vrijednosti od 105 milijuna kuna je Siemens Energy, a udjel domaće industrije u investiciji je 65%. Svjedočimo ovom činu da je HEP Grupa u zadnjih 3 godine povukla više od milijardu kuna sredstava iz Europske unije, što samo pokazuje da je i strategija Vlade Republike Hrvatske i svih društava kojima je Vlada Republike Hrvatske većinski vlasnik dobro rade, dobro surađuju i ostvaruju jednu koheziju pri povlačenju tih sredstava koje očekujemo da će biti i u narednim godinama. Riječ je o najinovativnijem projektu Europske komisije u području naprednih mreža u kojem sudjeluju hrvatski i slovenski operatori prijenosnog i distribucijskog sustava. Projekt se sufinancira iz Fonda za strateške infrastrukturne projekte u vrijednosti od 40,5 milijuna eura, dok je njegova ukupna vrijednost gotovo 90 milijuna eura. Ulaganje u Hrvatskoj iznose 200 milijuna kuna. Hrvatska može i mora raditi na razvoju sofisticiranih projekata, dakle inovativnih projekata koji na nivou međunarodne scene konkuriraju za europska sredstva i dobivaju ista. To je nadalje opredjeljenje ove vlade, dakle povlačenje sredstava iz fondova Europske unije, razvoj novih programa, projekata, što je od osnovne važnosti, koja će uključiti domaće gospodarstvo, domaću radnu snagu, dakle povećat ćemo i broj radnih mjesta i raditi isto tako na onom što se zove sigurnost energetske situacije u Republici Hrvatskoj. Snažan porast obnovljivih izvora energije u bliskoj budućnosti predstavljat će sve veći izazov za upravljanje hrvatskim elektroenergetskim sustavom. Upravo ovaj projekt, između ostalog, omogućit će učinkovitiju integraciju obnovljivih izvora energije. Trafostanica Sućidar je pak od velike važnosti jer će biti ključna za sigurno i kvalitetno energetsko napajanje grada Splita. Ovo je druga velika investicija HEP Grupe na području grada Splita i okolice, odnosno Dalmacije. Ova investicija je vrijedna 120 milijuna kuna, te je jedan trend hrvatske elektroprivrede ka što većoj sigurnosti u opskrbi električne energije. Izaslanik Andreja Plenkovića zadovoljan je što će se omogućiti sigurna isporuka električne energije cijelom Splitu, pa tako i KBC-u Split, a u sve je uključena domaća pamet i domaći izvođači. Ova trafostanica će biti značajnije jače nego što je bila ranije, a isto tako ono što je posebno važno, bit će i ekološki prihvatljivije jer će emitirati i manje buke i raznih drugih stvari. Prema tome, jedan korak ka zelenoj Hrvatskoj i korak ka boljitku općenito. HEP Grupa je u posljednje 3 godine iz Europe povukla sredstva u iznosu od oko milijardu kuna. Posebnu pozornost posvećuju sigurnosti opskrbe na otocima. U idućih 5 godina u energetsko povezivanje otoka uložit će se gotovo pola milijarde kuna, te se realizira i planira i niz projekata sunčanih elektrana.